Poštovani gledatelji, dobra večer još jednom, dobrodošli natrag u svakodnevicu. Moja druga večerašnja gošća je Anđelka Blažević, knjižničarka knjižnice Pučkog otvorenog učilišta. Evo, gospođo Blažević, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala, dobro vas našli i hvala na pozivu. I pozdrav svim gledateljima i gledateljicama Otvorena televizija. Evo, možemo odmah krenuti s pitanjima. Mislim da je knjižnica Pučkog otvorenog učilišta zanimljiva sama po sebi, pa evo, od koje godine knjižnica postoji? Pa knjižnica je utemeljena davne 1957. tako da je to knjižnica s velikom tradicijom, a u ovoj zgradi u kojoj smo mi susjedi, nalazi se od 1961. od kada je i Pučko otvoreno učilište preuzelo zgradu. Zanimljiva je knjižnica, zanimljiv je prostor u kojem se ona nalazi, posebno ova antologijska zgrada koja je 1961. dobila nagradu grada Zagreba za arhitektonsko stvaranje, za dizajn i opremu. I evo, znamo da su je stvarali poznati arhitekti Radovan Nikšić, Ninoslav Kučan, i interijer opremio Bernardo Bernardi, jedan od pionira industrijskog dizajna. Tako da 1961. kad je knjižnica ušla, dobila je ogroman veleban prostor, vrhunski osmišljen, s nizom dinamičnog otvorenog prostora i u kojem je Bernardi predvidio čak fond od 130.000 knjiga. On je zaista dalekosežno gledao. S vremenom je knjižnica izgubila dio tog prostora, ali mogu reći da i dalje ona stvarno onako u jednom lijepom prostoru, okruženom zelenilom, s jednim prekrasnim atrijem punim zelenila, i u središtu koje knjižnice nalazi se poznati Bernardijev okrugli stol. To je jedan, možda imam pokoju fotografiju, jedan prekrasan veliki stol koji nekako poziva na verbalnu i neverbalnu komunikaciju, na dijalog, na razgovor, i ja nekako se nadam da će u buduće vrijeme se taj zaista stol iskoristiti u takve svrhe. Evo, što nam možete reći o knjižnici, po čemu je ona posebna, organizirate li kakve evente, pošto je u samom objektu Pučkog otvorenog učilišta, je li ona otvorena za javnost? Pa možda se tijekom godina malo zaboravilo da je ta knjižnica nije orijentirana samo na polaznike, profesore Pučkog otvorenog učilišta. Ona je specijalna knjižnica, pa nekako svi odmah misle da je to isključiva njena uloga. Naša knjižnica je pogotovo od 70. godina otvorila se šire prema javnosti i ona je uvijek otvorena za sve građanstvo. Nekako i ova naša večerašnja emisija je prigoda da kažemo svojem građanstvu da je knjižnica otvorenog učilišta otvorena prema svima i da evo pozvat ćemo sve da nas dođu, posjete, da se učlane u knjižnicu i da zapravo vide naše resurse. Knjižnica ima bogat, vrlo bogat knjižnični fond. Evo, nedavno su nam otišle dvije kolegice u mirovinu. Došle smo nas dvije nove knjižničarke. Predale su nam jedno ogromno knjižnično blago kojim su se koristili brojni studenti, primjerice Filozofskog fakulteta, i brojni istraživači, jer je posebno bogat fond iz filozofije, povijesti umjetnosti, prava, ekonomije i slično, tako da će i dalje sigurno istraživači ovdje pronaći nekakve naslove koje će teško naći u nekakvoj drugoj knjižnici. A što to znači specijalna knjižnica? Evo, možete ti... Specijalna knjižnica znači da je podrška ovoj ustanovi koju je osnovala, Pučkom otvorenom. Znači, specijalne knjižice imate recimo knjižice instituta, knjižice bolničkih ustanova, određenih udruga i slično. Mi spadamo u ove ostale knjižnice koje su podrška Pučkom otvorenom učilištu, svim programima koje Pučko radi, polaznicima, profesorima, zaposlenicima. Ali uz to je kraj nas i poslovno veleučilište kojim smo također knjižnica i podrška. Nekako do početka 70. godina je knjižnica bila isključivo za zaposlenike ali tad i polaznike programa, ali tada se radilo o velikom broju tih polaznika. Kako je otvorila vrata, tako je otvorena zapravo svem građanstvu. A budući da mi podržavamo sve programe Pučkog otvorenog učilišta, a Pučko otvoreno učilište, evo, čisto da posjetimo, je učilište koje se bazira na cjeloživotnom učenju. Ovdje imate osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje za odrasle, niz programa za sve uzraste od predškolske dobi do treće životne dobi. Zapravo su nama, znači, potencijalni korisnici svi građani grada Zagreba. Znači, svi koji žive, rade ili studiraju u Zagrebu, otvorena su im vrata
knjižnica Pučkog otvorenog učilišta. Evo, što se može naći u knjižnici? Znate li možda koji je najstariji eksponat? Koja knjiga je možda najstarija, posebno vrijedna ili pa nešto? Evo, sad nisam upamtila, ja sam tek drugi tjedan u knjižnici, pa nisam možda još baš sve istražila, ali recimo mislim da je posebno za društvene i humanističke znanosti je knjižnica vrlo važna. Ima niz časopisa koje sigurno nećete naći u drugim knjižnicama. Među njima je jedan časopis koji izdaje Naša kuća. To je časopis 15 dana koji ima tradiciju od 1957. To inače izdaje naš Centar za nakladništvo koji zajedno s knjižnicom i Centrom za kulturu čini Odjel za kulturu i nakladništvo. Znači, mi smo tu nekako pomreženi. Kultura, nakladništvo, knjižnica. Evo, kad smo već kod naše časopisa 15 dana, evo to je posljednji broj koji govori o umjetničkom paru Bahrov Krištofić i trenutno, ako je netko zainteresiran i želi pisati za ovaj časopis, u tijeku je javni poziv za iskazivanje suradnje, pa evo svima koji su skloni pisanje umjetnosti može da se javite na ovaj poziv. Dakle, sve broje ovog časopisa možete pronaći u našoj knjižnici. A suradnici na ovom časopisu tijekom godina bili je ono stvarno eminentna imena od Ive i Tonka Marojevića, od Vanište, od Dalibore Martinisa. I mislim da vam je to čudo o kulturi i povijesti koje možete iščitati u ovim časopisima. Ok, je li taj časopis dostupan svima ili je on... Časopis je dostupan, možete ga čitati u knjižici i možete ga kupiti u našem Pučkom otvorenom učilištu. Ne samo ovaj broj, već i prethodne brojeve. Javite se na stranicama Pučkog otvorenog učilišta, možete pronaći sve informacije, možete u našem web shopu također kupiti, a naravno doći i osobno. Ok, koje specifične resurse nudi knjižnica iz područja povijesti i umjetnosti? Pa evo, to je zaista, mi uglavnom imamo knjižnu građu, radi se stvarno o velikom broju građe, većina oko nas su gradske knjižnice, u gradskim knjižnicama se od narodne knjižnice, uglavnom je fokus na beletristici koju mi također imamo, ali kod nas ipak većina građe stručna, tako da zaista možete naći iz svih područja, ali posebno ovih koje sam malo bila izdvojila, kao što je povijest umjetnosti, filozofija, ekonomija, pravo, evo, zaista bogata građa. Ok. Što je motiviralo ponovno predstavljanje knjižnice građanima? Evo, mislim da ste već nešto rekli. Pa da, evo, malo se došlo do nekakve smjene generacija i u našem Pučkom otvorenom učilištu u tom odjelu za kulturu i nakladništvo neprestano se rade zanimljivi programi. Otvara se kuća sve više prema javnosti. Evo, primjerice, unutar Centra za kulturu, ja pretpostavljam da mnogi prepoznaju galeriju Bernardo Bernardi, u kojoj se uvijek nalazi niz odličnih izložbi. Evo, trenutno je izložba Damira Begovića. Ako niste, dođite pogledati izložbu. I napominjem da su sve izložbe koje se odvijaju u galeriji Bernardo Bernardi i galeriji CKO besplatne. Vrhunske umjetnike možete vidjeti. Znači, osim toga, centar radi tijekom godine brojne programe, među kojima sada, evo, baš slijede novi. Jedan je program Supra Studio, koji u svojoj nekakvom premijernoj izvedbi ima kao gošću poznatu glazbenicu Saru Renar, koja će održati radionicu stvaranja pjesme, i da je jedan zanimljiv program Cool Team Building, gdje će zaposlenici javnih i ostalih organizacija moći sudjelovati u jednom cool i kulturnom buildingu. Znači, kako naša voditeljica odjela Ana Mušić, inače naša poznata kiperica, neprestano razvija te programe, nekako je sada malo i u fokusu knjižnica, da se malo više otvori javnosti, zapravo da podsjetimo da nije to specijalna knjižnica zatvorenog tipa, da je otvorena svoj javnosti, a mi smo zato do kraja rujna napravili nekako dane otvorenih vrata, doduše malo duže traju. Do 30. rujna sve građanstvo ima mogućnost doći besplatno se učlaniti u knjižnicu i 365 dana narednih, besplatno se koristiti knjižnicom, posuđivati knjige, raditi u knjižnici i sudjelovati u svim programima koje ćemo uskoro organizirati.
Ok. Evo recite iz prve ruke kako je to raditi kao knjižničarka jedne takve knjižnice, kad vam dođu studenti, učenici, kad traže neku knjigu. Znate li vi odmah gdje se knjiga nalazi? Kako izgleda taj posao iz prve ruke? Pa da, dobro, naša knjižnica, poput i knjižnica grada Zagreba, ima program Zaki, sve je digitalno, sve je odrađeno u našem knjižničnom softveru, znači svi knjižničari se vrlo lako snalaze u tom programu, pa bez obzira na to što ste došli iz neke knjižice drugog tipa, ja sam recimo iz Narodne knjižice, nova kolegica je došla iz Školske knjižice, zaista svi knjižničari imamo nekakve osnove koje smo naučili i onda se vrlo lako snalazimo. Što to znači? Vama kompjuter pokaže gdje se koja knjiga nalazi? Ili... Da, naravno. Sve su knjige u knjižnicama smještene po nekakvom odgovarajućem redoslijedu, odnosno po UDK. Svaka knjižnica, naravno, prema svojom poslanju, nekakve će napraviti specifičnosti u tom organiziranju građe, ali osnova nam je svima ista. Tako da vas vrlo lako mogu baciti iz knjižice u knjižicu da se vi kao riba odmah snađete. Ok. U tijeku je program ili će tek krenuti ljeto u knjižnici, pa evo što on podrazumijeva? Pa evo, nekako smo htjeli animirati i djecu i roditelje, pa smo odlučili da ćemo nekakav prvi program koji radimo biti, da će to biti ljeto u knjižnici. Tijekom srpnja i kolovoza pozivamo svu djecu osnovnoškolskog uzrasta da dođu u knjižnicu svaki dan od ponedjeljka do petka. Od 14 do 16 sati imamo za njih program. Evo naš program. Program u kojem nas očekuju društvene igre, pripovjedanje uz glazbu, radionice pričanja, medijska pismenost, program Mali knjižničari, kvizovi. Sve ćemo prilagođavati uzrastu djece koje nam dođe. To se događa svakim danom, a srijedom ćemo imati vođene radionice, pa evo, nadamo se da će roditelji dovesti djecu, roditelji, bake, djedovi. Dovoljno je doći samo prvi put u pratnji odrasle osobe. A ta odrasla osoba može se naravno i zadržati s nama, možda provesti vrijeme u razgovorima i društvenim igrama za našim Bernardijevim stolom. Dakle, samo trebamo najave za radionicu koju vodimo srijedom. Svi ostali dani su potpuno slobodni. A evo, kako smo mi to opisali, zašto uopće pozivamo djecu, evo koji su benefiti za njih, kaže, družim se s vršnjacima, stječem nova prijateljstva, kvalitetno provodim vrijeme, učim kroz igru, zabavljam se. Ja mislim da bi to mogao biti lijep poticaj za djecu, da se malo podružimo. Ja vjerujem tijekom tih ljetnih dana da će im biti lijepo u ovom našem ugodnom prostoru. Očito su naši arhitekti 60. godina jako dobro znali kako treba taj prostor osmisliti. Tako da mi s obiju strana knjižnice gledamo na zelenilo, prirodna je klimatizacija i stvarno ugodan prostor za ovakve programe, a također napominjemo svim studentima, svim koji trebaju nekakav miran kutak, da u ovoj knjižnici zaista takvih kutaka ima na pretek i možete doći slobodno svaki dan od 8 do 20 sati, naći svoj mirni kutak i posvetiti se učenju. Jel vam dolaze studenti, učenici možda? Zastavno dolaze studenti i polaznici naših programa, a počeli su nas otkrivati i drugi. Tako da kažem, ovo je nekakva prilika da mi malo i tu našu uspavanu ljepoticu provodimo, da malo bacimo čarobnog praha i da malo naši sugrađani vide da je knjižica otvorena svima. Upravo zbog toga smo se nekako malo zadnjih dana aktivirali na društvenim mrežama, otvorili smo profil na Instagramu, na Facebooku i na TikToku, evo. Nadamo se da će nas naši sugrađani zapratiti knjižnica Pouz. Pa evo, zapratite nas. Na kojim se sve platformama? Evo, znači, Instagram, Facebook i TikTok. Priključili smo se i na TikTok. Uskoro će ići i YouTube, ali evo, programi tek počinju, tek nešto osmišljamo, tek radimo, ali za sad u ovom nekakvom kratkom vremenu što Mateja je radimo, osluškujemo naše korisnike, slušamo prijedloge, sugestije, pokušavamo iz svega toga nešto iskristalizirati i stvoriti nove programe, tako da imat ćemo naravno nekakav program za Mjesec hrvatske knjige koji ćemo kasnije najaviti. Svi znamo da je Mjesec hrvatske knjige međunarodna, najveća nacionalna manifestacija što se tiče knjiga, gdje se nekako fokus stavlja malo više na knjigu i čitanje. A ove godine je zanimljiva tema pripovjedanje i kazivanje, tako da vjerujem da ćemo smisliti nekakve dobre programe. A već za sljedeću godinu će se raditi u nekakvim ozbiljnim programima gdje će nas sigurno očekivati
odlične književne tribine, predavanje iz različitih područja, primjerice medijske pismenosti, komunikologije itd. Ali to ćemo sve na vrijeme objavljivati na našim društvenim mrežama. Bitno da steknemo publiku na društvenim mrežama. Što sad objavljujete? Evo, kome se obraćate na društvenim mrežama? Koju ciljanu publiku tražite? Pa evo, nekako, to su stvarno sami početci. Svaki, kako on kaže, like, share, subscribe bi nam bio zaista bitan. Želimo ovo osnovno nekako ljudima pokazati kako izgleda taj prostor, što ih tamo sve očekuje, da su tu tako ta mirna mjesta za učenje, da je to bogat fond. Premda mi govorimo o ovom stručnom fondu, mi stalno imamo korisnike koji čitaju naravno beletristiku, pa naravno evo, ponijela sam ja jednu od knjiga koja je najčitanija u knjižici, a vjerujem i gotovo svim knjižicama u Hrvatskoj, to je naravno Kristijan Novak, Slučaj vlastite pogibelji. Tako da u našoj knjižici možete naći knjige svakog tipa. Evo, spomenuli ste mjesec Hrvatske knjige. Na koji način će knjižnica Pučkog otvorenog učilišta sudjelovati u mjesecu Hrvatske knjige? Znači, mi ćemo ovo vrijeme, sada to kažem, naši su početci u knjižnici, malo više istraživati naš fond, tako da ćemo u tom mjesecu Hrvatske knjige, ovo što ste me pitali, koja je najstarija knjiga, to nam se u mjesecu Hrvatske knjige neće dogoditi, jer ćemo točno znati koja je ta najstarija i najvrijednija građa koju ćemo moći ponuditi našim korisnicima. Tako da ćemo se malo više bazirati na taj naš fond, ali ćemo i dalje, videći kako će proći ovi programi koje sada nudimo, nastaviti s organizacijom odgovarajućeg programa za odgovarajuće uzraste koji nam se budu najviše javljali. Evo, mi smo zapravo otvoreni svim prijedlozima, sugestijama, svim nekakvim kvalitetnim suradnjama, pa evo, pozivamo sve da nam se jave, svi nam se mogu obratiti na naš broj telefona 016003023 ili na e-mail knjiznica@pou.hr ili na našim društvenim mrežama. A naravno, najradije bismo da nam se obrate uživo, da nas posjetite u našoj knjižnici i da malo pokažemo knjižnicu i pokažemo koje je njeno bogatstvo i što bismo mogli dalje raditi. Ok, evo samo kratko pitanje za kraj, već ste to ispomenuli, ali koji su neki planovi za budućnost? Što mislite, što planirate raditi u budućnosti? Naredne godine, evo spomenuli ste neke tribine, prezentacije knjiga. Da, pa knjižica je u posljednje vrijeme bila dosta okrenuta svojim polaznicima. Mi ćemo biti sada okrenuti potencijalnim korisnicima koji su i potencijalni korisnici našeg učilišta. A kako sam rekla da učilište okuplja djecu od predškolske dobi do naših sugrađana treće životne dobi, znači svi su nam ciljana publika. Tako da mi tijekom sveg tog vremena, možda malo i po uzoru na narodne knjižice, ćemo organizirati programe različitih tipova za različite uzraste, a svakako će biti fokus na dobrim književnim tribinama i dobrim predavanjima, jer mi unutar naše kuće imamo i medicinsku školu, rekli smo i poslovno veleučilište, imamo druge srednjoškolce, to je sve nekako i različite polaznike različitih izobrazbi. Sad ćemo mi to pokušati sve nešto ekipirati i obuhvatiti nas sve zajedno da možemo zajedno surađivati i raditi nekakva ciljana predavanja, ciljane tribine koje će imati zaista publiku koju to zanima. Ok. Evo, gospođo Blažević, hvala vam što ste bili moja večerašnja gošća i malo nam otkrili detalje knjižnice u kojoj radite. Evo, hvala vama na pozivu i evo sve vas pozivam u knjižnicu Pučkog otvorenog učilišta, ulica grada Vukovara 68. Dobrodošli. Ok, super. Eto, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne svakodnevice. Ostanite i dalje uz program OTV-a i lijepi vam pozdrav.